Svjetski je dan svjesnosti o virusnim hepatitisima. Izvrsna prigoda da Hrvatska udruga liječenih i oboljelih od hepatitisa Hepatos još jedanput podsjeti i pozove Hrvatski sabor da usvoji rezoluciju o borbi protiv virusnih hepatitisa koju je na temelju istoimene deklaracije Europskog parlamenta usvojio Saborski odbor za zdravstvo u ožujku ove godine. U Hepatosu kažu kako će sabor to učiniti već sutra. Udruga Hepatos poziva i hrvatsku vladu da ne izgubi iz vida oko 100.000 ljudi koji u Hrvatskoj žive s hepatitisom B i C. Ukoliko sabor usvoji rezoluciju o virusnim hepatitisima kako je i najavljeno, Hrvatska će potvrditi da je u javnozdravstvenoj politici i brizi za suzbijanje virusnih hepatitisa ispred Svjetske zdravstvene organizacije. Naime, Saborski odbor za zdravstvo je prepoznao važnost virusnih hepatitisa i prije mjesec i po dana je kroz svoju tematsku sjednicu predložio usvajanje rezolucije o virusnim hepatitisima hrvatskoj vladi koja je to usvojila i vratila Saboru. Dakle, sutra ćemo imati rezoluciju i moram reći da smo jedna od rijetkih zemalja u Europi koja to ima. Zbog globalnih napora u suzbijanju virusa svinjske gripe, naime, postoji mogućnost da s dnevnog reda godišnje skupštine Svjetske zdravstvene organizacije bude izostavljena rasprava o rezoluciji o virusnim hepatitisima, a Hrvatski sabor sutra bi trebao usvojiti prvu rezoluciju o zdravstvu u nas. Sigurno će ova rezolucija podignuti svjesnost, sigurno će se raditi više na skriningu, dakle na prepoznavanju bolesti, na sprečavanju njenih posljedica koje su skupe za hrvatsko zdravstvo. Dakle, bolje je sada liječiti nego da nam se dogodi, ne znam, da pacijenti dođu do teških posljedica kao što su ciroza, rak, zatajenje jetre, transplantacije itd. Svjetski dan hepatitisa inače drugu godinu za redom obilježava se kampanjom Jesam li ja broj 12, kojom više od 200 udruga pacijenata iz više od 50 zemalja želi upozoriti na šokantni podatak da jedan od 12 ljudi širom svijeta živi s hepatitisom B ili C.